Uzgoj povrća je posao koji zahtjeva dosta vremena i pažnje, ali nas višestruko nagrađuje sa zdravim i lijepim plodovima. Ukoliko želite da uzgajate biljke provjerene kvalitete i u kontroliranim uslovima bez hemikalija i štetnih tvari, najbolje je da ih uzgojite sami iz sjemena. Sjeme je najbolje kupiti od provjerenih uzgajivača ili još bolje ako ste uspjeli sačuvati sjeme nekih svojih starih sorti. Uzgoj biljaka iz sjemena nije težak posao, ali iziskuje određeno znanje kako bi bilo uspješno. S obzirom da imamo dosta novih pratitelja, želim da napomenem, ukoliko vas zanima uzgoj voća i povrća, a sviđa vam se način na koji mi to radimo, zapratite naš kanal i obavezno kliknite na zvonce pored znaka subscribe kako bi dobivali obavijesti o svakom novom videu. Trudimo se da teme naših videa prate radove u vrtu kako bi vama bilo lakše. Javljate nam se često sa vašim iskustvima i pitanjima vezanim za temu, pa smo u ovom mjesecu odlučili obradovati najaktivnije pratitelje. Ne zaboravite ostaviti like, podijeliti video sa prijateljima i napisati komentar kako bi mi prepoznali one prave zaljubljenike u biljke koji će osvojiti vrijedne poklone. Na kraju ovog videa postaviti ćemo i nagradno pitanje, a vi u komentaru napišite odgovor. Ili u komentaru podijelite vaše iskustvo. U današnjem videu govoriti ćemo o tome šta vam je to sve potrebno da bi uzgojili presadnice biljaka za vaš vrt. Nedavno smo objavili video u kojem je detaljno objašnjeno kada je potrebno sijati sjeme ovisno o mjestu na kojem ćete saditi izrasle biljke, u grijani ili negrijani plastenik ili na otvoreno. Link za taj video staviti ćemo u opisu ovog videa kako biste znali kada je vrijeme da posijete određene biljke ovisno o mjestu uzgoja. Pa da se mi vratimo potrebnom materijalu. Prvo što vam je potrebno jeste kvalitetan supstrat namijenjen za sijanje sjemena. Taj supstrat ili zemlja sadrži određene tvari i hranjiva koji su potrebni biljci za početni razvoj. Također je potrebno da nabavite neke drvene gajbe ili plastične kontejnere, te imate i one kontejnere od stiropora sa ili bez otvora. To možete kupiti u svim poljoprivrednim ili vrtnim trgovinama. Postoji nekoliko načina za sijanje sjemena i o tome ovisi vrsta ambalaže koju ćete nabaviti. Možete biti skromni i koristiti ovakve drvene gajbe u koje ćete na dno staviti najlon. Najlon lagano izbušite kako bi mogao da otiče višak vode. Stavite zemlju i rasporedite sjeme. Prekrite sa još zemlje i zalijte. Postoje i namjenski kontejneri od stiropola u koje sijete na isti način. Sjeme sijano na ovaj način ne smije biti pregusto kako bi biljke kvalitetno napredovale. U svakom slučaju ove biljke će kada razviju prva 2 do 4 lista morati biti presađene u veće kontejnere ili pojedinačne čašice. Tako će se dalje pravilno razvijati i biti zdravije. Koristeći ovakve široke kontejnere za sijanje, štedite na prostoru. To je vrlo važno jer je potrebno održavati neophodne uslove što se tiče vlage i temperature. To je svakako lakše raditi ako imate manji broj kontejnera i samim tim potrebno je imati manji prostor za čuvanje istih. Ukoliko raspolažete sa većim prostorom, možete nabaviti i plastične ili kontejnere od stiropora koji imaju pregrade. U tom slučaju se svako sjeme sije u zasebnu rupu i nema potrebe za kasnim presađivanjem.
Presađivanje ovisi o veličini otvora u pojedinom kontejneru. Kod manjih otvora presađivanje je opet potrebno, a kod onih većih nema potrebe za presađivanjem. U svakom slučaju, vi odaberite način na koji vam je lakše raditi i prilagodite to vremenu sa kojim raspolažete. Vrlo je bitan i prostor koji imate kako bi osigurali kvalitetne uslove za razvoj biljaka. U slučaju ranog uzgoja presadnica potrebno je osigurati grijani prostor i svjetlost. Na našem kanalu već imate video o tome kako da pripremite malo klijalište za razvoj presadnica i sjemena. U njemu jednostavno možete osigurati neophodne uslove što se tiče idealne temperature i svjetlosti. Ne mora to biti veliko klijalište, biljke brzo niknu te ih možete premjestiti i staviti sljedeću rundu. Tako ćete rasporediti obim posla kako vam sve biljke ne bi bile u istoj fazi. Ovako ćete dio po dio presađivati, a kada završite sa jednom rundom, druga će biti spremna. Na taj način vam neće doći do zastoja u radu. Također su vam potrebne još i adekvatne posude za zalijevanje, prskalica za vlaženje zemlje u ranoj fazi razvoja. Također na našem kanalu imate prikazano u jednom od videa kako možete napraviti toplu leju, gdje ćete prirodno potaknuti zagrijavanje zemlje i prostora oko biljaka. Sve te uslove možete osigurati biljkama tako da sami pripremite rasvjetu i grijani prostor, kao što i mi to radimo. Ukoliko imate manjak prostora i radite to u kući, imate mnoštvo proizvoda koje možete nabaviti, a koji su za uzgoj manjeg broja biljaka. Većinom su to klijališta koja imaju specijalna svjetla i u kojima se može dobiti željene uslove vlage i temperature. Vjerujem da osim na internetu njih možete pronaći i u većim i bolje opremljenim centrima koji imaju odjel za povrtlarstvo. Nakon što su vaše biljke niknule i vrijeme je za presađivanje, biti će vam potrebne određene PVC čašice ili vazne u koje ćete ih presaditi. Za tu namjenu također vam je potreban namjenski supstrat za presadnice. Također možete potražiti i određena hranjiva koja su potrebna biljkama za početak razvoja. U toj fazi je vrlo važan fosfor jer je on zadužen za razvoj jakog korijena, dok je dušik zadužen za razvoj zelenog dijela biljke. Samim tim, ta dva elementa bi trebala biti više zastupljena u fazi početnog rasta. Na primjer, NPK omjer bi trebao biti 20-30-10. O svemu tome smo već dosta govorili i pričati ćemo u narednom periodu. Ovo je sada samo informativno o tome šta sve trebate pripremiti ukoliko se odlučite da sami uzgajate vlastite presadnice. U slučaju da želite da se bavite uzgojem presadnica radi prodaje, to je također lako ostvarivo uz adekvatan prostor. Potrebno je imati grijani prostor u kojem možete održavati potrebnu temperaturu za klijanje sjemena i daljnji razvoj biljaka, te dovoljno svjetlosti naravno. Svakako možete troškove smanjiti na minimum improvizacijom i izradom vlastitog klijališta prateći savjete koje vam mi dajemo. Još jednom napominjem da zapratite naš kanal i kliknete na zvonce jer jedino tako ćete svakodnevno biti u toku sa radovima koje je potrebno obavljati u vašem vrtu i oko vaših biljaka. A sada je vrijeme za nagradno pitanje koje smo na početku videa najavili. Ono glasi: koliko listova treba razviti mlada biljka da bi ju presadili u pojedinačne posude, to jest pikirali? Vaše odgovore podijelite u komentarima, a pišite nam i kako vi uzgajate presadnice i podijelite vaše iskustvo u uzgoju.
Nadamo se da su vam naši savjeti korisni i zahvaljujemo vam na podršci koju nam dajete. Nadamo se da ćemo skupa imati jednu uspješnu i kvalitetnu sezonu uzgoja.